Lijepi pozdrav svima, ovdje Darko, dobrodošli u još jedan video tutorial u kojem ću objasniti kako da se smanji kašnjenje signala na LG-evom LA860V televizoru. Ova procedura se može primijeniti i za ostale LG-eve Smart TV modele, a kao što ćete vidjeti vrlo jednostavna i kratka, a može bitno smanjiti kašnjenje kursora kako u Windows aplikacijama, tako i u igrama. Dakle, vrlo vjerojatno nakon kupovine televizora odlučit ćete spojiti računalo ili igraču konzolu na ovakav jedan veliki televizor i vrlo vjerojatno ćete primijetiti kako kursor, kada ga pomičete po ekranu, malo kasni. Radi se o tome da u pozadini televizora procesor stalno radi na obradi slike i ulazni signal mora pripremiti za Full HD rezoluciju panela. To zahtijeva određeno vrijeme i ono je kod modernih televizora prilično veliko, konkretno kod LG-a čak 170 milisekundi je potrebno da bi se slika od stizanja u televizor obradila i stavila na zaslon. Konkretno sada gledamo tvorničke postavke Expert 1 predložak bez ikakvih modifikacija i u sljedećim koracima ćete vidjeti kako se jednostavno može kašnjenje smanjiti. Pritisnemo tipku Smart. Prvo što je potrebno je promijeniti naziv ulaza. Konkretno sada imamo računalo spojeno putem HDMI-a, broj 1. I sada moramo odabrati funkciju Change Device Name. Tipku crvene boje isto tako možete na daljinskom upravljaču pozvati i odabrati ulaz kojem želimo ime promijeniti, konkretno HDMI 1. Ono što trebate ovdje odabrati je Game ili PC, s tim da smo mi najbolji rezultat izmjerili u slučaju PC ulaza, PC imena, pardon. I to je prvi korak. Drugi korak je u opcijama za predloške sa slikama odabrati Game predložak. Game predložak ima dosta hladnu sliku i tu je dobro malo se poigrati s temperaturom boja kako bi ona postala toplija i ugodnija za gledanje. Po potrebi možete lokalno zatamnjenje upaliti. I provjeriti je li format ispravan. Uz ove dvije promjene kursor daleko manje kasni. Prema našem mjerenju putem Leo Bodnarovog lag testera kašnjenje sada iznosi 49 milisekundi. Idealno da je ispod 40, no na ovom modelu nismo mogli nikako nižu vrijednost dobiti. No u odnosu na tvorničke postavke bez imenovanja ulaza kašnjenje je višestruko smanjeno. U tom slučaju je ono iznosilo čak 172 milisekunde, što kao što vidite više nego 3 puta manje kašnjenje. Evo kratko, to je bilo to na temu kašnjenja slike na LG-evim smart televizorima. Lijep pozdrav!